Na blagdan Svetog Florijana, njihovog zaštitnika, slavi se Međunarodni dan vatrogasaca. Njime se promiče prevencija požara i potreba za intenzivnijom i temeljitijom obukom u zaštiti od vatrenih stihija. Na koji način ga proslavljaju hercegovački vatrogasci i s kojim se problemima susreću, pogledajte u priči kolege Marina Sutona. Kip Svetog Florijana otkriven je ispred Mostarskog vatrogasnog doma prije godinu dana. Iako se Sveti Florijan slavio jučer, mostarski vatrogasci će za 2 dana ispred svoga zaštitnika obilježiti Međunarodni dan vatrogasaca. Svake godine rade iskorak kako po pitanju nove opreme, tako i ljudstva. Čestitam svim kolegama vatrogascima koji slave Svetog Florijana kao našeg zaštitnika. To je Međunarodni dan vatrogasaca 4. svibnja, a mi ćemo 7. svibnja u našoj postrojbi organizirati proslavu ispred našeg kipa Svetog Florijana, tako sa uglednim gostima, sa našim umirovljenicima, sa obiteljima preminulih i poginulih, sa našim gostima, tako da ćemo to obilježiti na jedan lijep način kao što je to bilo prethodnih godina. Slično je i kod čitlučkih vatrogasaca, koji unatoč problemima svaki put pozitivno odgovore na izazove u ljetnom razdoblju. Odradimo jednu pokaznu vježbu sa našim vatrogascima i tu pozovemo na svečani ručak naše prijatelje, umirovljene vatrogasce i jednom svečanom prigodom obilježavamo taj dan. Znamo da vatrogasci u Hercegovini imaju pune ruke posla, a da im nedostaje oprema. Petar Jurić ističe kako imaju zadovoljavajući minimum, a da su prošle godine samo u srpnju imali 206 intervencija. Uz autocisternu koja im je od velike važnosti za požare otvorenog prostora, ništa ne može bez ljudstva, tako da će uoči požarne sezone dobiti pojačanja. Odabir je urađen, provjera tjelesne spreme je urađena. Ja očekujem da početka ljetne sezone da ćemo imati tih 15 vježbenika na raspolaganju, a naravno mi smo tražili još jedan dodatan broj sezonskih radnika kako bi nam se pomoglo u ovom ljetnom periodu i očekujem da će onda to biti dovoljno da možemo odraditi posao kako treba. A to je najvažnije. Čitlučkim vatrogascima trenutno nedostaje vatrogasni dom, no uskoro bi i ovaj problem mogao biti riješen. Trenutno smo u fazi izgradnje novog vatrogasnog doma koji će biti na neki 800 kvadrata i zadovoljavat će naše potrebe. A mi svake sezone, u protupožarnoj sezoni, primamo 15 do 20 sezonskih vatrogasaca i to nama zadovoljava trenutno naše potrebe. Biti vatrogasac u isto vrijeme je opasan, ali nadasve human i požrtvovan posao. Možemo slobodno reći da je ovo poziv. Srećom, mladi se odlučuju da pomažu u zaštiti imovine, izlažu se teškim uvjetima rada. Uskoro nas očekuje ljetna požarna sezona, a Sveti Florijan čuvat će vatrogasce od plamena i svih nedaća.